Što je vaskularno-kognitivno oštećenje? Vaskularno-kognitivno oštećenje je oblik kognitivnog oštećenja povezanog s temeljnom cerebrovaskularnom bolesti. Istraživači na Nacionalnom institutu za neurološke poremećaje i procjenu moždanog udara od jedne do tri osobe mogu očekivati da će doživjeti moždani udar ili demenciju, a ponekad i oboje, u životu, a vaskularno-kognitivno oštećenje je često uključeno. Istraživanje cerebrovaskularne bolesti je područje od velikog interesa za mnoge ljude zainteresirane za starenje i spoznaju, posebice zbog toga što se ljudski vijek povećava i izlaže ljude povećanom riziku od moždanog udara i drugih bolesti staranja. Bolesnici s vaskularnim kognitivnim oštećenjem mogu doživjeti različite simptome može doći do gubitka pamćenja, uz teškoća u ispunjavanju kognitivnih zadataka, problema s jezikom i drugim pitanjima kao što su promjene raspoloženja i ponašanja. Uključeni dio mozga može varirati, i kao rezultat toga, simptomi mogu biti vrlo široki. Neki pacijenti jednostavno postaju zaboravljivi tijekom starenja, dok drugi mogu doživjeti ekstremne promjene osobnosti i početi se ponašati agresivno ili se upuštati u druga nepoželjna ponašanja. Čest uzrok vaskularno-kognitivnog oštećenja je visoki krvni tlak, povezan s oštećenjem krvnih žila u cijelom tijelu. Pacijenti također mogu doživjeti moždani udar, bilo u išemiskim ili hemoragičnim oblicima. Išemijski moždani udarci uzrokuju oštećenje mozga privremenim prekidanjem opskrbe krvlju, što dovodi do stanične smrti i kasnijih kognitivnih oštećenja. U hemoragičnom moždanom udaru, ruptura krvne žile u mozgu dovodi do krvarenja, uzrokujući povećani pritisak u lubanji i ubijajući moždane stanice. Vaskularne malformacije u mozgu, uključujući kongenitalne malformacije, kao i vaskularni tumori također mogu biti uzroci vaskularno kognitivnog oštećenja ove malformacije mogu izazvati pritisak na ključna područja mozga inhibirajući aktivnost mozga oni također mogu puknuti uzrokujući moždani udar Kirurgija za liječenje njih dolazi s rizicima uključujući dodatna kognitivna oštećenja uzrokovana radom u zatvorenim i osjetljivim strukturama mozga, gdje je lako slučajno oštetiti dijelove mozga tijekom operacije. Kako ljudi stare, obično se od njih traži da se podvrgnu redoviti medicinskim procjenama kako bi provjerili znakove uobičajenih bolesti starenja, od osteoporoze do vaskularno-kognitivnog oštećenja. Kada se rano identificiraju, može biti dostupnih više mogućnosti liječenja, iako bilo kakva oštećenja utvrđena tijekom probira možda neće biti reverzibilna. Mlađe osobe također mogu razviti ova stanja, a ljudima s rizikom može se savjetovati da se pregledaju prije nego što dosegnu uobičajenu do početka. Čimbenici rizika za vaskularno-kognitivno oštećenje mogu utljučivati pušenje, diabetes, kronični visoki krvni tlak i poremećaje krvarenja.